Kako ste? Hvala Bog. Ajke. Evo dobro je. Kako krenica ta? Baš da umro, a? Da, parkiraj tu. Kreni se parkiraj.
Mama isto kada je bilo. Tiše, da. Smijemo mi staviti zvono ovdje. Koje je zvono? Evo mi tako. Da ima više mjesta da staviti. Jurce, puši ko. Marko. Osmi. Naša
dragi štovatelji Svete Ane, pozdravljam danas ovdje kad mi slavimo patron zaštitu naše crkve u Vrbovcu, u kojoj se svake nedelje i blagdana sastajemo i slavimo Boga. Evo, danas je blagdan Svete Ane, bake Isusa Krista. Bake su odigrale veliku i značajnu ulogu na ovim našim prostorima onda kada je bilo najteže. Zato smo i uzeli taj patron. Pozdravljam sve vas, dragi vjernici, vas koji svake nedelje idete, hrlite u ovoj crkvi. Pozdravljam vas koji ste došli sa strane da skupa s nama proslavite ovaj blagdan. Pozdravljam ovdje sve prisutne svećenike koji će s nama suslaviti ovu svetu misu. A na poseban način pozdravljam fra Blažana Lipovca, svećenika iz Dubice koji će predvoditi ovu svetu misu. Evo, fra Blažane, možeš započeti svetu misu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Dragi vjernici, kršćanska braće i sestre, štovani prijatelji, okupili smo se danas ovdje oko ovoga euharistijskog stola. Danas je ovo naš obiteljski stol. Da proslavimo roditeljski par Svetu Anu i Svetoga Joakima. Roditelji koji su nam iznjedrili majku svih majki, Blaženu Djevicu Mariju. Zato ovdje danas na ovaj naš obiteljski stol želim staviti sve majke svijeta, majke ovih naših podvučijaških krajeva, roditelje da na ovome oltaru dadnu sebe i najljepši dio što se u majčinstvu i u ženi nalazi, a to je njihovo majčinstvo, njihovu nježnost i spremnost, njihovu odvažnost. Želim sve vas, dragi vjernici, pozvati da vratimo dostojanstvo ženi majci. Da ovdje od Isusa, iz njegovog evanđelja, naučimo koje su to prave vrijednosti, da nešto makar izaberemo i da to slijedimo do kraja. Da se ne njišemo sada desno, sada lijevo, nego da jednostavno odlučimo se za ono što je bitno, što je vrijedno i neuništivo. To je život. Da bi nam život bio izobiljan, a tamo gdje bude izobilja života, bit će i kuća, bit će i njiva. Njive i kuće, automobili i novac ništa neće nam pomoći ako ne bude života. Molimo za život. Na ovaj oltar stavimo svoje pokojne, ne samo ovdje koji su pokopani u Vrbovačkom groblju ili tamo na Smrekama, nego i one koji su pokopani u samim počecima ove župne zajednice u Dubici ili na nekom drugom mjestu. Za njih ćemo moliti, jer mi na njihovim temeljima gradimo sebe, gradimo svoj dom vjernički i svoj život. Da bi ovo moglo biti onako kako treba imati otvoreno i čisto srce. Drugim riječima, pokajmo se za grijehe i propuste. Ispovijedam se. I vama, braćo, da sagriješim vrlo mnogo. Da se molite za me, Gospodine Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše,
i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini i na zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagosivljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni Isuse Kriste, Gospodine Bože, Če Boži, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se, koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu, koji sjediš desne Otcu, smiluj nam se, jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji Isuse Kriste, sa Svetim Duhom. Pomolimo se. Gospodine Bože, Otaca naših, Svetom Joakimu i Ani dao si milost da budu roditelji majke Tvoga utjelovljenog Sina. Njihovim zagovorom daj nam postići spasenje, što si ga obećao svome narodu. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige Sirahovi. Opjevajmo slavne muževe, pretke naše po njihovim pokoljenjima. Ovi bijahu ljudi pobožni, koji se dobra djela ne zaboravljaju. U potomcima njihovim ostade bogata baština, što je oni namriješi. Djeca im se vjerno drže zavijeta i potomstvo njihovo zbog njih. Do vijeka njihova loza ostaje i ne briše se dihka njihova. U miru počivaju tijela njihova i ime živi za sva pokoljenja. Mudrost njihovu objavljuju puci i slavu njihovu navješta općina. Riječ Gospodnja. Kao što košuta žudi za izvor vodom, tako duša moja čezne može za tobom. Gospodin se zaklet Davidu, zakletvom tvrdom od koje neće odustati. Kao što košuta žudi za izvor vodom, tako duša moja čezne Boži za izvor vodom, tako duša moja čezne Bože za
da ondje za Davida snaga izraste. Pripravit ću svjetiljku za svog pomazanika. U sram ću mu obući dušmane, a na njemu će blistati vijenac moj. Kao što košuta žudi za izvor vodo, tako duša moja, aleluja. Riječi Tvoje, Gospodine, duh su i život, Ti imaš riječi života vječnoga. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Čitanje Svetoga Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Blago vašim očima što vide i ušima što slušaju. Zaista kaže vam, mnogi su proroci i pravednici željeli vidjeti što vi gledate, ali nisu vidjeli, i čuti što vi slušate, ali nisu čuli. Riječ je Gospodnja. Onda, dragi prijatelji, želimo naglasiti: Bog je čovjeka stvorio kao muško i žensko. U skladu njegovog razvitka, svijeta njegovo biće, u neskladu se kvari i ruši. Pozvani smo u sebi razvijati skladan život, kao što je skladno živio i djelovao Isus Krist. Sve vrijednosti moraju imati svoje mjesto, jednako i u mogućnosti da se razvija. Muškarac se mora truditi da muški bude odvažan i hrabar, mudar i ozbiljan, ali istodobno muškarac se mora truditi da bude topao i srdačan, nježan i blag. Žena se treba truditi da bude nježna i blaga, da bude srdačna, ali da bude hrabra i odgovorna i tekako odvažna. U današnjem hladnom i previše opterećenom vremenu isticanje žene još je više jedno upozorenje da svi zajedno ne padnemo pod utjecaj interesa, utjecaje računice, nego da razvijajući sposobnosti proizvodnje razvijamo i plemenita osjećanja s drugima oko sebe, s njihovim uspjehom i neuspjehom, njihovom radošću i tugom. Samo u tome smjeru postiže se pravi uspjeh i samo u tom ozračju može stasati cjeloviti čovjek. O našoj sposobnosti zamijetiti drugoga i izgovorimo mu toplu ili hladnu riječ ovisi procvat ili propast ljudstva u nama i društva uopće u svijetu. Zato vratimo se životu, vratimo se onim vrijednostima koje su imali naše Ane i naši Joakimi na ovim prostorima. Nisu oni bili samo nepismeni, kako mi često kažemo, pa su onda kao na tekućoj vrpci, kako se to kaže, purali, one purke, proizvodili djecu, nego oni su vjerovali životu. Oni su vjerovali da Bog daje život i da taj život koji od Boga
jednako treba primiti i jednako ga treba dati. Ovdje ne želim reći ni jednoga trenutka da čovjek treba biti neodgovorno biće, da ne znam ja, neki muž dođe iz birtije, a on da pozove svoju ženu, ne da je zagrli, nego je jednostavno dotegli. Nego dapače, muž mora biti muž, onako kao što je Isus Krist, mora biti hrabar, mora biti muško, mora biti odvažan. Nije dosta imati samo muške privjeske, pa misliti da si muškarac. Muškarac je onaj pravi koji može udariti šakom sebe u čelo i reći: stani čovječe, ne možeš ići tako, stani čovječe, ti imaš obitelj, stani čovječe, ti imaš svoju ženu, ne možeš se tako bahato ponašati. I žena, prava žena, ona nije samo zato da može roditi, ona mora biti toplina, ona mora biti ona zraka koja zrači, ona mora biti onaj život koji se stalno ubrizgava, ona mora biti požrtvovna. Kada žena prestane biti ženom, onda imamo ono što imamo. Imamo lipcanerke, imamo lipcane, koji važnija mu je birtija, važnija je cigara, važnija je, ne znam, nija probušena glava ili nos, svejedno, nego da li smo probušio u sebi to zlo. Kada žena prestane biti žena, onda je to obična stvar. Uzmi, odbaci, potroši, iskoristi i kako hoćeš. Ženo, majko, i ti dijete žensko, i ti si majka. I one koje rađaju i one koje ne rađaju. One su majke. One su Ane. I samo možeš biti velika kao majka. Moraš biti, ne znam čega, ministar Jupitra, čitavog svemira. Ako ne budeš žena majka i kao takva nisi ništa. Oče, ako ne budeš prije svega otac, ako ne budeš onaj direk, onaj zaglavni kamen koji podupire tu zgradu, čuva i drži, nisi ništa. Možeš se ti bahatiti, možeš ti obični magarac sjesti i upregnuti oni 150 konja u svom automobilu, ostaćeš i dalje magarac. Budi čovjek, ne budi stoka, budimo ono za što nas je Bog pozvao. I nema onda kuknjave. Nema kuknjave, šta će s nas biti. Ko nije sposoban živjeti, on mora umrijeti. To je zakon. Mora umrijeti. I ako ne budete sposobni živjeti, umrijet ćete. Ne znam šta ima. Nije badava rečeno da gradi kuću onaj ko ima sinove i kupuje placeve. Biće placeva. Biće placeva ako bude ljudi. Biće radosti, ali istina biće i tuge. Kakav bi to život bio? A kažu da je život prekrasna simfonija. I svaki stavak ima različite tonove, glasove. Ali u toj simfoniji ja moram ugraditi sebe. Oče sveti, u Kristu si nas sa sobom pomirio. Čuvaj nas u svoje ime da svi budemo jedno. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Ti si Oče Božje slave i otisak bića njegova, da se po zagovoru sveti roditelje Ane i Joakima u slavi lice tvoje gledamo. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Oče sveti, daj svima našim pokojnicima, posebno našim roditeljima, u zajedništvu Joakima i Ane, ti budeš svjetlo i vječni život. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine Bože, Otaca naših, svetom Joakimu i Ani, dao si milost da budu roditelji majke Tvoga utjelovljenoga Sina. Njihovim zagovorom daj nam postići spasenje, što si ga obećao svome narodu po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Darove ove stavljamo pred Tebe.
naša žrtva bude ugodna Bogu Otcu Svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Primi, Gospodine, darove što ih u znak odanosti prikazujemo, daj da budemo dionici blagoslova, što si ga obećao Abrahamu i njegovu potomstvu. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine, sveti Oče, svemogući vječni Bože. Tebe slavi zbor svetih, njihova zaslužena nagrada proslava je tvoje milosti, njihov život nama je primjer, njihov zagovor pomoć, zajedništvo s njima izvor pravoga bratstva. Mnogovrsno nam svjedočenje sveti pomaže da u životnoj borbi dok s njima ne postignemo neuveli vijenac slave po Kristu našemu Gospodinu. I stoga sada i u sve vijeke sa zborovima anđela i svetih odanom dušom tebi hvalu pjevamo. Svi. Svet, svet, Gospodin Bog Sabaoth, puna su nebesa i zemlja tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. Uistinu svet si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomin. Ovo je tajna naše vjere. Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoje slavimo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričasnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jednom. Pomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta. Savrši u ljubavi zajedno s papom našim Franom, biskupom našim Vinkom, sveukupnim svećenstvom i narodom. Pomeni se i naše pokojne braće i sestara, koji usuše u radi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvome smilovanju. Privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, sa blaženim apostolima, sa svetim Joakimom, svetom Manom i sa svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi. Da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu.
Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Isus, spasitelj svih ljudi, on je naš otkupitelj. Isus, naš brat i prijatelj, ovdje u životu suputni i supatni. Zato s Isusom recimo nebeskom Ocu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala, daj milostvu miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu i dolazak spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje kraljestvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruje mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio uvijek s vama. I duhom Tvojim. Dajte znak mira jedni drugima. Evo Božijeg janjeta, evo onoga koji oduzma grijehe svijeta. Blago nama pozvani smo na gozbu Kristovu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pokrov moj, nego samo reci riječ i ozdravće duša moja. Tijelo i krv Kristova sačuvali nas za život vječni. Često ovdje i na rubu ovdje ovoga, dakle, platoa, vi koji se samo dođete ovamo, vi napravite dva svećenika. Tijelo Kristovo. Molimo te, Svetano, naša Majko i obrano, tješi duše žalostne.
radost Krista, molimo te, sveta Ano, naša majko i obrano, sirotama pruži ruku, ublaži tešku muku, molimo te, sveta Ano, naša majko i obrano, ti mornara blagoslovi, da on sretno morem plovi. Molimo te, sveta Ano, naša majko i obrano, Božju pomoć, milost svaku ti isprosi svom težaku. Molimo te, sveta Ano, naša majko i obrano. Kasneš jebem. A nek ostane uspomena jebem. Nemoj mene da snima. Gde zadrži se, evo sam dok izađe ovi, znaš Samo šta. ti, nema problema. Pa sad je ovo zadnje, znaš šta. Živio momak. Rekao je poslušati. Biće to na fejsu, a? Apsolutno. Na DVD-u. Pa moram zaraditi neku par. Zakazali su. Organizacijski odbor zakazao.
Biće svijet. Javlju ništa snima sve. Pa izjave da ne ostanu. Hajde malo ću da vam bude pola, onda ću malo, jer teško me prodati. Ma kaki teško, vidi jedno. Mišo! Ajde, kolo! No. Bravo. Moram malo sam da sve usnimim. Pa ne prekidaj to.
Zapjevaju. Evo Bruđa. Malo još i onake baterije. Pa imenjače, znači i ti si malo odlučio da... Aj nema, evo, da pobjegoši sve to.